pod geslom Od koljena do koljena dobrota je tvoja u Ludbregu će se ovaj vikend održati četvrti nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji. Taj događaj vrhunac je ciklusa obiteljskog pastorala posvećenog starijim osobama, međugeneracijskoj solidarnosti te poslanju djedova i baka. Tema su starije osobe, djedovi i bake. Oni su živo sjećanje jedne obitelji, jednoga naroda i oni to svoje sjećanje prenose na druge. Smijemo kazati da su one škrinje u kojima se čuva stoljetno blago i koje se prenosi od koljena do koljena. U škrinji, toj zavjetnoj, uvijek se čuva ono što je najdragocjenije. Upravo oni to čuvaju pročišćeno u svome životu i žele prenijeti svojoj djeci, svojim unucima. Često to prenošenje čini svijet boljim, čini svijet više ljudskim, čovječnijim. Program četvrtog susreta hrvatskih katoličkih obitelji započinje u subotu u Zavjetnoj kapeli u Ludbregu, gdje će se upriličiti procesija sa spomen svijećom s prvog susreta s papom Benediktom. Uslijedit će simbolična sadnja stabla sjećanja, nakon čega slijedi sveta misa. U nedjelju svečano euharistijsko slavlje započet će u 11 sati nakon prigodnog predprograma. Ovaj susret dogodit će se u subotu kao jedno bdijenje, a u nedjelju veličanstveno slavlje, vjerujemo da će biti u našem Ludbregu, slavlje svete mise gdje će se okupiti obitelji iz cijele Hrvatske i posebno iz naše biskupije. Vjerujem da će mnogi kroz ove dane osjetiti želju da iz ove svojevrsne zatvorenosti i nemogućnosti da budemo zajedno, imati potrebu da budemo zajedno upravo na ovakvome slavlju gdje se slavi Bog, gdje se obitelj stavlja u fokus, gdje molimo za naše obitelji, pa evo pozivam i nadamo se da će deseci tisuća doći u naše svetište. Što je jači naš glas, vjerujem da je to i šire onda srce koje je spremno doviknuti Bogu i primiti ono što će Bog staviti u našu dušu, što možemo ponijeti kao blagoslov u svoje obitelji. Izravan prijenos subotnjeg programa od 18 do 20 sati možete pratiti u programu VTV televizije.